Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Prije nekoliko dana napustila nas je Ankica Lepej. Ankica Lepej svoje ime zauvijek upisala u povijest borbe za pravdu, poštenje, javni interes i javno dobro. Bila je prva zviždačica kada je 1998. godine hrvatskoj javnosti u suradnji s tada mladom novinarkom Orlandom Obad otkrila da predsjednik Tuđman u svojoj imovinskoj kartici nije naveo račun svoje supruge na kojima su bili račune na kojima su bili pozamašne svote od 210 tisuća njemačkih maraka i skoro 16 tisuća dolara. A kada je banka raspisala nagradu od čak milijun kuna da se otkrije tko je taj sramotan podatak dao medijima, javno je rekla: ja sam to učinila. Ne želim da banka optuži nekoga tko s otkrivanjem štednje Tuđmanovih nije imao nikakve veze. Bio je to čin velike građanske hrabrosti i poštenja. Tada su se svi oko predsjednika Tuđmana uprli u dokazivanje kako to nije prekršaj i potpuni moralni pad, na čelu s predsjednikom Ustavnog suda Republike Hrvatske Smiljkom Sokolom, s čuvenom nevjerojatnom izjavom da novac nije imovina, pa ga stoga i nije trebalo prijavljivati. Ankica Lepej dobila je otkaz, noću je privedena u policiju gdje je 8 sati unakrsno ispitivana, od čega 3 sata bez odvjetnice. Dignuta je kaznena prijava protiv nje koja je odbačena nakon smrti predsjednika Tuđmana. Ostala je bez egzistencije s dvoje djece jer joj je suprug već ranije ostao bez posla, također zbog prijave kriminala u firmi u kojoj je radio. No sve to nije ju pokolebalo i uvijek je ponavljala: ništa ne bih drugačije napravila bez obzira na sve što mi se dogodilo. Jednostavno nisam mogla drugačije. Da, nije mogla drugačije. Nije mogla jer je bila poštena, hrabra i istinoljubiva. Nije mogla prešutjeti laž i nepravdu. Čula je da predsjednika Republike Hrvatske Tuđmana kako poručuje umirovljenicima da je i njegova supruga penzionerka i da i sama jedva sastavlja kraj s krajem i nije mogla prešutjeti istinu o skrivenoj i nepriznatoj oročenoj štednji u banci. Nije mogla. Uprkos svemu što je se nakon toga dogodilo, naprosto nije mogla. 2003. napisala je knjigu Istina, savjest iznad bankarske tajne, no kako knjižare nisu bile zainteresirane za tu prodaju, jedno od velikih zala i kočnica u borbi protiv društvenih anomalija jest i autocenzura, prodavala ju je sama. Tada je rekla: primijetila sam da je draža mlađoj generaciji, što mi daje nadu da će netko pokušati učiniti nešto dobro za društvo. Neumorno je podržavala sve progresivne građanske inicijative, od podrške studentima u njihovoj borbi za dostupno obrazovanje do protivljenja homofobnom referendumu o braku 2013. godine. Znala je da treba biti solidaran s onim slabijima i voditi brigu o javnom interesu. I u trenucima kad se borila sa zloćudnom bolešću, širila je optimizam, ne odustajući ni od te borbe. Šutljive javnosti nijedna se vlast ne boji. Ljudi kao da ne razumiju da se imaju pravo buniti kada stvari oko njih nisu dobre. Nimalo ne cijene svoju individualnu slobodu, a bez nje nema ni slobodnog društva. Borba za slobodno društvo još uvijek traje. Nedostajat će Ankica Lepej. Topla, ljubazna i nježna žena, a toliko hrabra i nepokolebljiva. Ostaje uspomena na nju i naša obaveza da nikada ne posustanemo u građanskim i političkim nastojanjima da naše društvo učinimo boljim i pravednijim, da ga izvučemo iz ralja korupcije, nepotizma, laži i krađa. Draga Ankice, veliko ti hvala za sve. Ostaješ naš uzor i naša inspiracija, naša kolegica i naša prijateljica. Nikada te nećemo zaboraviti.